Pozdrav svima! Danas sam odlučio podijeliti svoja razmišljanja o meme coinima kao kategoriji ili da ih nazovemo sektorom unutar svijeta kriptovaluta. Želim odmah napomenuti, ovo nije video u kojem kritiziram, ovo su samo moja razmišljanja i razmjena ideja. Prije nego što nastavim, kao što uvijek kažem, ako se pronalazite u nečemu i uspješni ste u tome, čestitam vam. Nemam ništa protiv vas, vašeg uspjeha ili same meme kategorije. Uzmimo to ovako. Možda sam ja jednostavno neprilagođen toj kategoriji. I to je u redu. Dakle, problem je u meni. Znam da se puno priča o mogućem super ciklusu meme coina. Teoretski to je moguće, ali bih rekao samo zato jer bi ovo mogao biti njihov posljednji pravi ciklus. Zašto to mislim? Regulacije. Do kraja ove godine u EU stupa na snagu regulativa koja će u potpunosti onemogućiti štancanje tokena bez ikakvih pravila. Vjerujem da će nakon EU i druge gospodarske sile slijediti slične korake. To znači da je ovo za meme coine možda posljednji masovni vlak. To naravno ne znači da će meme coini nestati kao kategorija, ali pravila igre će se promijeniti, nastajanje novih projekata bit će puno teže i sporije. Eto, to su moje razmišljanja i sada bih volio čuti vaša. Podijelite svoje mišljenje dolje u komentarima. Jesu li meme coini samo pred super ciklusom ili je ovo i ujedno njihov posljednji vlak? Ako vam se svidio video, ne zaboravite stisnuti like i pretplatite se na kanal ako još niste. Tako ćete biti sigurni da nećete propustiti budući sadržaj. U opisu videa pronaći ćete načine kako podržati kanal. Unaprijed vam hvala na tome. Hvala što ste izdvojili svoje vrijeme i vidimo se u nekom novom videu. Pozdrav!